današnju svečanu promociju Veleučilišta Baltazar Zaprešić. Vaše imena pridružuju se tisućama naših alumnija koji danas vode tvrtke, pokreću vlastite poduzetničke pothvate, rade u javnim institucijama, školama, organizacijama i brojnim drugim područjima. Posebno sam ponosan jer znam da mnogi od vas nisu bili samo studenti. Bili ste zaposlenici, poduzetnici, roditelji, sportaši, ljudi koji su u studiji nosili brojne druge odgovornosti. Danas živimo u svijetu koji se mijenja brže nego ikada prije. Tehnologija napreduje nevjerojatnom brzinom. Ali postoje stvari koje niti jedna tehnologija neće moći zamijeniti. Neće zamijeniti znatiželju, odgovornost, hrabrost i neće zamijeniti ljudskost. Promoviram vas u vaša zvanja i dodjeljujem naziv magistar magistra projektnog menadžmenta, komunikacijskog menadžmenta, menadžmenta javnog sektora, financija i investicija i financijskog menadžmenta. Želim vam puno uspjeha u daljnjoj poslovnoj karijeri i osobnom i obiteljskom životu, te vam još jednom od srca čestitam. Hvala. Dok krećete u nove izazove, dopustite mi nekoliko poruka. Prvo, nastavite učiti, jer svijet se mijenja brže nego ikad, a znanje je vaša trajna prednost. Drugo, budite hrabri, usudite se istraživati nepoznato i prihvaćati prilike. Treće, djelujte odgovorno, ali i etično, jer vaši postupci imaju stvaran utjecaj na zajednicu i na našu zajedničku budućnost. Dobrim se vraća, ljubav ljubavlju plaća. Pusti da snovi tvome srcu daju priliku. Ovo vrijeme je ludo, al možeš stvoriti čudo. Sad kad imaš znanje kako, ideje, upornost i strast, odvaži se, pokreni se, ne traži putove gdje već su drugi bili, ti ostavi trag. Ti si taj što mijenjaš svijet, vjeruj u sebe, sreća čeka te, u očima zvijezde, znanja prepun džep, zato što želiš, radi, bori se. Posebna mi je čast obratiti vam se danas, u godini kada Veleučilište Baltazar Zaprešić obilježava 4 stoljeća uspješnog rada i razvoja. Da me netko pita, sve bi ponovila. Tijekom studija stekla sam nova znanja, proširila postojeća, ali ono najvrijednije što nosim sa sobom nisu samo informacije i vještine. To su nove perspektive. Kroz projekte, inicijative i suradnje naučili smo da obrazovanje nije samo ono što se događa između predavanja i ispita, nego i ono što stvaramo zajedno. Hvala vam i sretno svima. 3, 2, 1, Baltazar! Znanja prepun džep, zato što želiš, radi.